drago mi je i zahvalan sam vladi Srbije za podršku ne samo za ovu manifestaciju, nego i za jedno prihvatanje ljudi koji su nevolji morali da promijene svoj dom i dođu ovdje. Oni su i obogatili Srbiju, a u svakom slučaju mislim da je to pokazalo da je Srbija i Srbi gdje god oni živjeli, da je Srbija njihova domovina, njihova zemlja. Manastir Krušedoli je vekovima utočište, sklonište i pribežište za sve Srbe, a danas mjesto našeg okupljenja i sabiranja, bez obzira na to sa kojih strana dolazili. Čast mi je što sam danas ovdje sa predsjednikom Republike Srpske, da pošaljemo poruku da su Srbija i Srpska jedna porodica. Mi smo danas ponosni na ono što smo zajednički uradili, imamo pravo da slavimo jer smo pružili otpor, nismo savili kičmu i poslali smo cijelom svetu poruku da Srbija nikada neće odustati od prava da čuva Republiku Srpsku.